Prigodom obilježavanja 49. svjetskog dana sredstava društvenih komunikacija svečano je euharistijsko slavlje u nedjelju 27. rujna u župi Svetog Leopolda Mandića u sarajevskom prigradskom naselju Briješće predstavio je predsjednik Vijeća za sredstva društvenog priopćavanja Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine monsignor Tomo Vukšić u koncelebraciji s tri svećenika. Na početku nazočni je pozdravio župnik u Briješću i glavni urednik katoličkog tjednika, velečasni Josip Fajner, kazavši kako se taj dan posebno moli za katoličke novinare i medijske djelatnike. U prigodnoj homiliji biskup Vukšić najprije je pojasnio kako crkva svake godine jednu nedjelju na svjetskoj razini posvećuje sredstvima društvenog priopćavanja, te da tim povodom rimske pape objave posebnu poruku koju posvete jednoj od aktualnih tema u tom trenutku. Tako je papa Franjo ove godine svoju okružnicu posvetio obitelji. Osvrćući se na poruku Svetoga Oca, ustvrdio je kako su mediji postali nezaobilazni dio života, ali upozorio da nekada mogu biti i prepreka normalnoj komunikaciji. Stoga je vrlo važno znati njima se služiti na najkorisniji način, kako bi bili od pomoći u održavanju i izgradnji komunikacije među članovima obitelji i među različitim obiteljima, poručuje monsignor Vukšić. Po završetku misnog slavlja kojega su animirala dva benda, Emmaus i Bisanto, druženje za medijske djelatnike nastavljeno je oko obiteljskog stola. U izjavi za katolički tjednik, govoreći o važnosti svjetskog dana sredstava društvenih komunikacija, biskup Vukšić je rekao: današnji dan, dan sredstava društvenih komunikacija, gledano iz perspektive katoličke crkve, je zaista vrlo važan dan i to prije svega pod pastoralnim vidom. Odavno naša crkva sredstva društvene komunikacije printana, radijska, televizijska i u novije vrijeme ova virtualna smatra izvrsnim sredstvima evangelizacije i sredstvima koja mogu biti u službi propovjedanja evanđelja. Prema tome, jer po tim sredstvima vidi mogućnost suvremenog načina propovjedanja, po svima svjesna te važnosti, posvetila im je jedan dan u godini i to na svjetskoj razini. Dakle, dan sredstava društvenih komunikacija je dan koji se obilježava na razini cijele katoličke crkve, bez obzira gdje ona postoji i djeluje, i to je razlog zašto, kao što sam kazao i za vrijeme svete mise, pape svake godine u povodu toga dana objave jednu posebnu okružnicu na temu koja je u tom trenutku od osobite važnosti, stoga je tema tih okružnica svake godine druga. Jer vrijeme donosi nove izazove, nove teme, nove važne probleme i crkva pokušava, koristeći i medijski prostor, odgovoriti na njih. Relativno mali broj prisutnih katoličkih novinara potvrđuje kako je pred crkvom u Bosni i Hercegovini još mnogo posla glede pastoralnog djelovanja u medijskom prostoru i evangeliziranju medijskih djelatnika.